Koji su najbolji načini za sprečavanje melanoma? Bazalne stanice, skvamozne stanice i melanociti su različite vrste stanica koje čine epidermu, a to je vanjski sloj kože. Rak kože može se razviti iz bilo koje od tri vrste stanica kože. Karcinomi bazalnih i skvamoznih stanica obično nisu ozbiljni, jer se obično ne šire u druge organe. Treći tip raka kože je melanom i obično je najozbiljniji jer može metastazirati ili se brzo proširiti na druge organe. Postoji nekoliko čimbenika rizika povezanih s rakom kože, uključujući obiteljsku povijest i starije životno doba. Jedan od najvećih čimbenika rizika, povezanih s razvojem melanoma je prekomjerno izlaganje suncu. Izloženost suncu, osobito tijekom djetinstva, čini se da povećava šanse za razvoj melanoma kao odrasle osobe. Ultraljubičaste, UV, zrake mogu prodrijeti u kožu i uzrokovati promjene u stanicama kože. UV zrake se emitreju i sunca i solarije. Izloženost UV zrakama ima kumulativni učinak, što znači da osoba više izlaže suncu, što više može oštetiti kožu. Iako se određeni rizični čimbenici kao što je obiteljska anamneza, ne mogu kontrolirati, postoji i nekoliko načina za smanjenje mogućnosti razvoja melanoma. Jedan od najboljih načina za sprječavanje melanoma jest odsustvovanje sunca, od 10 do 15 sati, kada su ultraljubičaste zrake najjače. Ljudi koji rade na otvorenom i možda moraju biti na suncu tijekom vrhunca vremena trebali bi razmisliti o nošenju majica dugih rukava koje su izrađene od laganog materijala. Korištenje krema za sunčanje je također bitno za sprečavanje raka kože. Krema za sunčanje sprečava prodiranje ultraljubičastih zraka u kožu. Krema za zaštitu od sunca je klasificirana s razinom zaštite od sunca SPF što jednostavno znači koliko zaštite pruža. Općenito, viši SPF osigurava dužu zaštitu od sunca. Većina dermatologa preporučuje korištenje kreme za sunčanje sa SPF-om od 15 ili više. Krema za sunčanje treba nanositi oko 15 minuta prije izlaska van kako bi se koža mogla apsorbirati. Također nanosite kremu za sunčanje svaka 2 sata ili nakon plivanja. Imajte na umu da ultraljubičaste zrake još uvijek mogu prodrijeti u zemljinu atmosferu na oblačan dan, stoga se treba koristiti krema za sunčanje. Drugi načini sprečavanja razvoja melanoma uključuju nošenje šešira koji blokira sunčevo svjetlo slica. Sunčane naočale također pružaju zaštitu protiv uve zraka i treba ih nositi. Kao i kod mnogih vrsta raka, prognoza je bolja ako se melanom rano otkrije. Posjetite dermatologa kako biste provjerili promjene na koži. Pazite na promjene u madežima, kao što su povećenje veličine, promjena boje ili oblika. Posjetite svog liječnika što je prije moguće ako primijetite promjene ili razvijete nove madeže koji imaju nepravilne granice ili su veći od gumice za olovku.